Dakle, USKOK je na današnjoj sjednici optužnog vijeća, očitujući se na navode obrane okrivljenih za izdvajanjem dokaza kao nezakonitih u odnosu na komunikaciju zabilježenu na SKSSC platformi za kriptiranu komunikaciju, iznio svoju argumentaciju, pisano očitovanje sa usmenim obrazlaganjem u odnosu na koje je obrana zatražila novi rok za očitovanje na isto. Taj rok im je i dodijeljen i zakazana je nova sjednica optužnog vijeća s tim u vezi. Ono što mogu reći sada u ovom trenutku jeste da smo mi kao osnovne argumente iznijeli one osnovne postulate koji vrijede u pravosudnoj suradnji u kaznenim stvarima među zemljama članicama EU. Oni su utemeljeni na nekakvim osnovnim načelima. To su načela uzajamnog priznavanja, uzajamnog poštivanja sudskih odluka i suvereniteta odluka suda koje je te odluke donio s jedne strane. Nadalje, dakle, obzirom da se radi o inozemnim dokazima, što znači da se radi o dokazima koji su pribavljeni iz drugih zemalja, nužno je da u Republici Hrvatskoj s tim u vezi bude ispoštovana točno određena procedura. To pak znači da je ured bio u obvezi izdati Europski istražni nalog, obzirom da pribavljamo dokazni materijal iz zemlje članice EU, što je USKOK učinio. S druge strane, da je to u tom Europskom istražnom nalogu sadržano adekvatno traženje, što jeste bilo, i odnosilo se na dostavu onih dokaza koji su već tada postojeći i postoje u zemlji koja postupa po Europskom istražnom nalogu, zamoljenoj državi, a to je konkretno Republika Francuska. Ono što sada mogu reći, što mislim da je nužno da javnost razumije, jeste da je razotkrivanjem SKSSC platforme za kriptiranu komunikaciju, kao i sadržaja koji je zabilježen na serveru preko koje se komunikacija odvijala, spriječen je učin teških kaznenih djela. Otkrivena su kaznena djela najtežeg karaktera. Omogućila se zaštita prava i sloboda pojedinaca, građana, ne samo u Republici Hrvatskoj, zemljama iz regije, zemljama članicama Europske unije, nego i trećim zemljama. Činjenica jeste da je ocjena zakonitosti ovih dokaza po prvi puta predmetom razmatranja pred sudovima u Republici Hrvatskoj. Međutim, isto tako je činjenica da je niz sudova drugih zemalja, zemalja članica Europske unije, već o tome donosio svoju odluku. Isto tako, činjenica je da za sada nemamo saznanja da bi bilo koja zemlja članica Europske unije donijela pravomoćnu sudsku odluku da bi ovi dokazi bili nezakoniti ili ocjenjeni nedopustivima za primjenom kao dokaza u nacionalnim kaznenim postupcima. Naprotiv, sudska praksa je za sada unisona u tom dijelu. Svugdje su dokazi kao takvi ocjenjeni zakonitima, gdje se o njima na taj način raspravljalo, i dopustivima za korištenje u nacionalnim kaznenim postupcima.